U večerašnjem dnevniku donosimo. U prostoru Ekonomskog fakulteta u Rijeci održan je okrugli stol na temu razvoja gospodarske konkurentnosti Hrvatske kao članice Europske unije. Tom su prilikom istaknute prednosti, ali i izazovi koji stoje pred Hrvatskom kada je riječ o konkurentnosti na tržištu. U Riječkoj gradskoj vijećnici predstavljena je danas u izdanju Ekonomskog instituta iz Zagreba knjiga o zdravstvu iz ekonomske perspektive, koja je ponudila odgovore na brojna važnja pitanja koja muče hrvatsko zdravstvo. 230 članova Hrvatskog društva likovnih umjetnika iz Rijeke nakon gotovo 40 godina dobiva novi izložbeni prostor. Nova galerija nalazi se u Verdijevoj ulici kraj Riječke tržnice, te je u njezino uređenje grad Rijeka uložio 136.000 kuna. Protekle subote svečano je bilo u Kraljevici i Kostreni. Svečanim sjednicama gradskog i općinskog vijeća obilježen je Dan zaštitnika Svetoga Nikole. Rečeno je tada mnogo lijepih riječi. Govorilo se o razvoju, a dodijeljene su i nagrade najuspješnijim ili najzaslužnijim građanima ili udrugama. Stabilna anticiklona donosi vedro i suho vrijeme i u večernjim satima sa temperaturom 8 stupnjeva. U noći jačanje vjetra u okretanju na sjeveroistočnjak koji će puhati 13 metara u sekundi. I sutra suho i sunčano, temperature bez značajnije promjene. U prostoru Ekonomskog fakulteta u Rijeci održan je okrugli stol na temu razvoja gospodarske konkurentnosti Hrvatske kao članice Europske unije. Tom su prilikom istaknute prednosti, ali i izazovi koji stoje pred Hrvatskom kada je riječ o konkurentnosti na tržištu. Formalno uzeto, Hrvatska je sve uvjete da dobro iskoristi ulazak u Europsku uniju, ispunila, inače ne bi bila prihvaćena kao nova članica, a sadržajno postoji jasno čitav niz aktivnosti koje treba odraditi tako na nivou države, kako na nivou firmi i čak individualaca, da se sve što Europska unija zapravo menja iskoristi i da se možda odbrani od nekih negativnih efekata. Recimo, ako pogledamo šta iskoristiti, otvorila su se brojna nova tržišta po čitavom svetu, pošto ima Europska unija slobodan ulaz roba i usluga na ta tržišta, recimo od Meksike, Južne Koreje, Čila, mediteranskih država itd. Na drugoj strani se jako puno povećala, recimo, opasnost od konkurencije iz nekih jeftinijih zemalja, pošto ima Europska unija jako niske carinske zaštite prema tim zemljama, nekim nema čak nikakve zaštite, recimo to su ACP države, Afričke, Pacifičke i Karipske. Znači, svi proizvodi industrijski, agrarni iz tih do zemalja dolaze na tržište u Hrvatsku bez carine, pa je onda tu jasno sad i pluseva i minusa, i na to mora i vlada i firme moraju nekako pametno odreagirati. No gdje je trenutno Hrvatska u smislu konkurentnosti? Koju poziciju zauzima u Europskoj uniji kada je o tome riječ? Generalno, u globalnom smislu, Hrvatska gubi na nivou konkurentnosti, rejting joj pada, sad je oko 77. mjesta od 144 države. Problem je da je konkurentnost danas sastavljena iz različitih elemenata i neki od tih elemenata u Hrvatskoj nisu najbolje, recimo, razvijeni. Jedan je dio stabilnosti, transparentnost, recimo, sistema ekonomske regulacije. Drugi je faktor, recimo, inovativnost u firmama, a treći faktor možda je iskorištavanje prirodnih resursa, gdje isto Hrvatska ima potencijala koje nije iskoristila. Znači, puno posla da se stvar popravi, ali jasno, uvijek se može ako se hoće. Kumar je podsjetio da je Europska unija zajedno sa zemljama EFTE najveći svjetski trgovac kada je riječ o izvozu i uvozu roba po svjetskim regijama u 2013. godini. Istovremeno, naglašava Kumar, trgovinski ugovori Europske unije jačaju i konkurentnost i otvorenost na području hrvatske trgovine. Pritom postoje mnoge prednosti, ali i opasnosti. Kada je riječ o prednostima, to je svakako veliko europsko tržište i otvorenost brojnih svjetskih tržišta proizvoda i usluga, kao i mogućnost jeftinijeg uvoza investicijskih i potrošnih dobara. Kao opasnosti pojavljuju se jaka i potpuno otvorena konkurencija firmi iz Europske unije na domaćem tržištu, koja potpuno vodi do propadanja hrvatske industrije. Tu je i razvojno zaostajanje, od infrastrukture do političke nestabilnosti i investicijske atraktivnosti, te sve niža cijena rada. U Riječkoj gradskoj vijećnici predstavljena je danas u izdanju Ekonomskog instituta iz Zagreba knjiga o zdravstvu iz ekonomske perspektive, koja je ponudila odgovore na brojna važna pitanja koja muče hrvatsko zdravstvo.
Knjigu su napisali autori, mahom iz Ekonomskog instituta, ali i naši vanjski suradnici. Dakle, knjiga govori, glavna urednica knjige je profesorica Maja Vehovec. Dakle, ono što treba reći da u zdravstvu uglavnom se govore liječnici. Ovo je knjiga koja govori o zdravstvu zaista očima ekonomista. Govori se o pitanjima financiranja zdravstva, financiranju zdravstvenih ustanova, zdravstvenom osiguranju, učinkovitosti i efikasnosti bolnica i nekim drugim važnim temama iz područja zdravstva. A hrvatsko zdravstvo je u krizi i svaka je kuna itekako dobrodošla. Takva je naime trenutna situacija. Da, to je istina. Ono što je sigurno, o javnom novcu se treba voditi računa kako se troši i cilj je da se svaka kuna zaista upotrijebi na način da postigne najbolje učinke za korisnike, dakle za sve ljude koje koriste zdravstvene usluge. Urednica i jedna od autorica knjige podsjetila je da je riječ o prvoj knjizi na hrvatskom jeziku koja analizira hrvatsko zdravstvo iz ekonomske perspektive. Do sada nismo imali grupe ekonomista koji se bave zdravstvom. Ekonomika zdravstva inače je u Hrvatskoj zapostavljena i sada smo mi napravili nas 13 autora, napravili smo doprinose u ekonomici zdravstva, pisali smo o financiranju zdravstva, o položaju pacijenata, perspektivi pacijenata, o primarnoj zdravstvenoj zaštiti, o bolnicama, o ekonomskim evaluacijama u zdravstvu, privatnom javnom partnerstvu u zdravstvu, o mnogim temama. Eto, nas 13 autora, svi iz Hrvatske, odnosno većina sa afilijacijom Ekonomskog instituta Zagreb. Knjiga je u izdanju Ekonomskog instituta Zagreb i trojica autora koji su van naše kuće. No nameće se istovremeno pitanje kakva je zapravo aktualna situacija kada je riječ o hrvatskom zdravstvu i financijama. Javni zdravstveni sustav je drugi po redu potrošač javnog novca u Hrvatskoj nakon mirovina. Znači veliki potrošač, vrlo značajna djelatnost, vrlo važna djelatnost, ali i djelatnost koja jako puno javnog novca troši. Na koji način smatrate da bi se moglo nešto tu pokrenuti u nekakvom pozitivnom smjeru? U pozitivnom smjeru treba i dalje zdravstvo imati puno novaca, ali taj novac treba što efikasnije trošiti. Znači, racionalnost, efikasnost, to su ciljevi koje treba takav jedan sektor pratiti, odnosno treba se tim prioritetima voditi, jer više javnog novca u izobilju nema. Znači, zdravstvo je uvijek bilo oslonjeno na meko budžetsko financiranje, ono je i sada u domeni mekog budžetskog financiranja, ali nažalost državni proračun više ne proizvodi, nema novaca koje može dijeliti zdravstvu, a da se pri tome ne prati ipak efikasno trošenje novaca. 230 članova Hrvatskog društva likovnih umjetnika iz Rijeke nakon gotovo 40 godina dobiva novi izložbeni prostor. Nova galerija nalazi se u Verdijevoj ulici, kraj Riječke tržnice, te je u njezino uređenje grad Rijeka uložio 136.000 kuna. Lijepa vijest u predblagdansko vrijeme, nešto na čemu se radilo u protekle dvije godine. Na neki način osnaživanje i njihove uloge, ali i provođenje naše strateške politike jačanja infrastrukture i jačanja uvjeta rada za pripadnike nezavisnog sektora kojemu ipak HDLU, s obzirom da nije ustanova, pripada. Radi se o novoj galeriji HDLU nakon gotovo 40 godina, vjerojatno Šego to zna točno da li je nešto više ili nešto manje. HDLU dobiva nove atraktivne prostore u samom središtu, iako je stari Klović bio u centru grada, ali jedan lijepi prostor koji će HDLU koristiti bez naknade na gotovo četverostruko većoj površini u nekakvoj novoj politici, s obzirom da grad Rijeka od lani sufinancira i njihovu redovnu djelatnost. Mislim da će i Društvo likovnih umjetnika i svih njihovih gotovo 250 članova sada imati puno bolju priliku da budu bolje vidljivi.
a s ovakvim prostorom sigurno će i sami biti motivirani da njihovi izložbi i ostali njihovi produkti budu na neki način na višem nivou. Galerija je otvorena suradnjom Hrvatskog društva likovnih umjetnika Rijeka i grada Rijeke sa željom da se unaprijedi galerijska infrastruktura u Rijeci te da veći zamašnjak radu Hrvatskog društva likovnih umjetnika. Najbrojnije i najstarije strukovne udruge koja okuplja preko 200 likovnih umjetnika Rijeke i šire regije. To nije samo preseljenje galerije, to je novi život Hrvatskog društva likovnih umjetnika, potpuno jedan drugi rakurs, jedno drugo viđenje priče. Uz ove zahvale, jasno, mi imamo tisuće zahvala pojedincima, ali to ćete čuti i na samom otvaranju galerije koja će se dogoditi u srijedu u 20 sati, znači ovu srijedu iduću. Dakle, mi smo neizmjerno zahvalni prije svega što smo uspjeli dobiti tu galeriju, dakle uz taj novi život Hrvatskog društva likovnih umjetnika koji broji 230 članova, dakle 100-njak se odazvalo na ovu izložbu koju ćete imati prilike vidjeti u srijedu. No koje su novosti kada je riječ o aktivnostima u novom, sada i znatno većem prostoru kojega će umjetnici sigurno znati na pravi način i iskoristiti? Mi ćemo djelatnost proširiti, naša temeljna djelatnost će dalje biti izlagačka djelatnost naših članova, gostiju i svih onih koji se bave likovnosti. Međutim, vjerujem da ćete u narednim danima vidjeti i čuti što ćemo novo napraviti što se tiče same udruge. Dakle, to će biti i nešto u obliku edukacije kroz nekakve radionice i da ne nabrajam dalje, vidjet ćete, imat ćete prilike dakle, i pitat me i vidjet ćete što ćemo dalje raditi. Od svog osnutka Kraljevica je povezana s morem i najvećim dijelom živi od mora, pa je tako i poseban odnos Kraljevice prema slavljenju Svetoga Nikole, zaštitnika pomoraca, koji je postao i zaštitnikom Kraljevice. Na spomen dan tog sveca u Kraljevici je posebno svečano, čak i u najteža vremena, pa kako ne bi bilo i sada kada je ono najgore kako se čini za Kraljevicu prošlo. Nakon cijelog niza loših vijesti za Kraljevicu, jedna dobra vijest, krajem ove godine, negdje u jesen ove godine, je izvršen prijenos koncesije sa brodogradilišta u stečaju na tvrtku Dalmont. Bilo je više varijanti i razgovora na koji način kako omogućiti razvoj brodogradnje onda, odnosno kako omogućiti tvrtki Dalmont i partner Plastici prije svega da nastave djelatnost na području brodogradilišta. Ovo se smatralo najefikasnijim rješenjem. Znači u ovom trenutku koncesijom raspolaže Dalmont, u podkoncesiji je još nekoliko tvrtki. Ja se nadam i vjerujem da će tvrtka Dalmont racionalno tim prostorom upravljati i da će omogućiti i drugima koji budu htjeli unutar tog prostora podkoncesionirati određene djelatnosti to dozvoliti, a da mi u okviru prostornog plana također to i osiguramo. Spomenula je gradonačelnica i kulturne aktivnosti, očuvanje kulturne baštine i druge projekte u planu. Jednu manifestaciju koja je imala vrlo lijep odjek i izvan naše županije, zvala se Porto Retro Rock, gdje smo okupili izvođače sa područja cijele regije, a nadamo se da će druge godine to još ove 2015. biti još i bolje, i gdje su oni u tom danu imali prezentaciju svojih poznatih starih rock izvedbi. To je odjek toga je bio jako dobar. Ovako s kulturnu baštinu u razvoj i gospodarski, ali možda specifično najviše razvoj turizma. Naravno imamo dva velika dvorca, vidite i ovdje da su značajna sredstva uložena i ove godine 780.000 kuna, to je za naš proračun vrlo veliki iznos. Ja moram, evo danas je naša gošća koju sam htjela na kraju posebno pozdraviti, naša gošća ministrica kulture, ne slučajno. Grad Kraljevica je bio izuzetno podržan ove godine u financijskom smislu, ali i u stručnom smislu od strane Ministarstva kulture. Ambulanta kao ključni projekt i, ja bih rekla, i najfinansijski iz izvornih sredstava proračuna županije i grada Kraljevice, financijski najveći.
Zatim cesta Oštro, to je cesta koja će biti alternativni put u stvari sadašnje ceste za koja ide iznad prvog gradilišta, znači kroz Oštro, gdje ćemo spojiti taj dio brodogradilišta sa gradom Kraljevicom, odnosno sa Oštrom. Zatim revitalizacija i razvoj dvorca Frankopan. Počeli smo, ove godine je uloženo više od 300.000 kuna samo u obnovu poda dvorca. Nadam se da će nam danas ministrica moći obećati da ćemo ući u trogodišnje financiranje dvorca Frankopan, kako bi tu taj cijeli posao koji ima vrijednost skoro 2 milijuna kuna završili u nekoliko narednih godina. Centar Šmrike je nešto što većina nas u Kraljevici je svjesna da je potrebno. Svečanoj sjednici nazočile su i jake snage HNS-a vođene ministricom kulture Andreom Zlatar Violić. Ministarstvo kulture već je prepoznalo razvojne potencijale kraljevičke baštine, a ministrica je i ovom zgodom najavila da kraljevička čizmica ni u buduće neće ostati prazna. Projekti koji su ovdje spomenuti, projekti su koji nisu projekti samo čuvanja baštine da bi ona postojala nešto što mi kada se nalazimo u lošem stanju zovemo autentičnom ruševinom. Poneki koji se ne brinu dovoljno oko smisla naše baštine bi najradije ostavili neko kamenje tamo da stoji i da se ništa tu ne zbiva. Nama je svima stalo da, jer jedino tako postoji, da ta baština, a ovdje riječ o početku velikog projekta putova Frankopana, za koje se nadamo da će završiti i na sjeveru Hrvatske, dakle kod Zrinskih u Čakovcu, da tu baštinu vratimo ljudima koji su njezini nasljednici. Zato doista mogu kazati, nećemo mi pomoći, mi ćemo podržati inicijative, jer se tu ne radi ni o pomoći, niti se radi o nekoj, tako da kažemo, simboličkoj potpori. Radi se o ideji razvoja i radi se o razvoju koji se, zahvaljujući trendovima koje nam daje Europska unija, mora događati doista poštujući rokove i poštujući kvalitetu izvedbe. Nakon iza pozdravnih prigodnih riječi visokih uzvanika dodijeljene su i nagrade najzaslužnijima. Nagrada grada Kraljevice za životno djelo posthumno je dodijeljena Milanu Ružiću Minti za postignute vrhunske sportske rezultate na klubskoj i reprezentacijskoj razini, kojima je promicao Kraljevicu u hrvatskoj inozemstvu i tako postao sportski uzor brojnim mladim sportašima. Nagrada grada Kraljevice za stvaralački rad dodijeljena je ustanovama u kulturi, Hrvatskom glazbenom društvu Zvijezda Danica i Narodnoj čitaonici Knjižnici Šmrika. Nagradu za sport dobio je Davor Konjević, istaknuti košarkaš, a povelju počasnog građanina još jedan istaknuti sportaš, građanin svijeta Miroslav Ćiro Blažević. Kostrena je najrazvijenija općina u Hrvatskoj, mjereno hrvatskim mjerilima, ali umjesto da im to bude prednost, pokazuje se kao mana, jer Kostrenjani nemaju uvjeta za participaciju u mnogim natječajima i državnim poticajima. Kostrenu, međutim, s njenih 50 milijuna kuna proračuna to neće spriječiti da nastavi veliki slijed investicija, započetih već ove godine. Rečeno je na svečanoj sjednici općinskog vijeća, u povodu Dana općine i Dana njena zaštitnika Svetog Nikole. Jedna od ključnih tendencija razvoja koju smo se posvetili u ovoj godini jest pitanje izgradnje komunalne infrastrukture. Svježi primjer toga su nedavno započeti radovi na cesti Svežanj-Doričići, čiji se završetak očekuje u lipnju iduće godine, a koja će bitno doprinijeti infrastrukturi naše općine i kvaliteti života mještana toga dijela Kostrene. To je investicija u vrijednosti od cirka 3,5 milijuna kuna. Izgrađena je i dugo očekivana pristupna cesta do obiteljske kuće obitelji Brnić u Svetoj Luciji, koja za našu Doru znači korak više prema novim aktivnostima. Valja istaknuti i važan projekt gradnje ceste, oborinske i sanitarne kanalizacije i vodoopskrbnog cjevovoda u Plešićima. Projekt rekonstrukcije raskrižja, odnosno dva rotora koja mislimo napraviti, jedan ovdje u Žurkovu, rotor Šodići, i rotora u Šojićima kao ulaz, siguran ulaz u radnu zonu Šojići, u čijim financiranju sudjeluje i INA. Spomenula bih i projekt izgradnje vodospreme Solin 2, gdje upravo kroz koji dan očekujemo početak radova,
i projekt ceste Mažeri vodosprema Solin, gdje smo se suočavali sa zaprekama u pogledu imovinsko-pravnih odnosa, no vjerujemo da ćemo ostvariti zadane ciljeve. Jedan od ključnih zadataka u planiranju razvoja Kostrene svakako je izrada prostornih planova kojima će se odrediti i buduće središte naselja. Kada je riječ o prostornom planiranju, izrađene su stručne podloge izmjena prostornog plana za naselja i obalni pojas plaža od Žurkova do Svežnja, uključujući njihovo povezivanje s budućim centrom Kostrene. Temeljem ovih stručnih podloga, koje će početkom godine biti predstavljene Vijeću općine Kostrena, u idućoj godini okrećemo se izmjeni prostornog plana. Spomenimo i izradu stručne podloge urbanističko-arhitektonske studije razvoja Lučice Podurinja, kao i izmjene prostornog plana vezane za projekt županijskog sportskog kampusa i projekt reciklažnog dvorišta. Kostrena sve više radi i na svojoj međunarodnoj vidljivosti i to ne samo konkurirajući za EU fondove. Jedna od tendencija promocije investicijskih mogućnosti kojima težimo je sudjelovanje općine Kostrena kao domaćina uz Rijeku i Opatiju u projektu Europskih sveučilišnih igara Zagreb Rijeka 2016. koji je predstavljen na promocijskoj večeri u organizaciji Hrvatskog akademskog sportskog saveza na kojoj smo također prisustvovali. Prisustvovali smo i međunarodnoj konferenciji o europskim studijima koja je ugostila brojne uglednike, stručnjake i dužnosnike. Spomenimo i da je Kostrena uputila pismo potpore kandidaturi Hrvatskom nogometnom savezu za domaćinstvo UEFA Europskog prvenstva za uzrast U19 u 2018. godini, te je od strane HNS-a izabrana kao jedna od domaćina turnira. U Kostreni ministrica kulture, europski zastupnik i drugi uglednici koji su čestitali praznik općine nisu morali obećavati pomoć i dodatnu podršku. Sretan vam Sveti Nikola i neka u naredno vrijeme, ako će biti nešto vremena za odmor, i dalje razmišljate kako od 1.1. ili 2.1. krenuti ponovno u nove planove i u jedan odgovoran i racionalan razvoj. Doista, čestitke, taj indeks nije slučajan koji imate, a za nas svih koji dolazimo iz različitih iskustava i koji vidimo prostore u kojima nema inicijativa, Kostrena doista može biti modelom kako u malom prostoru svoje potencijale iskoristiti. Na svečanosti su podijeljene i zahvalnice općine koje su primili predstavnici udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata Kostrene, udruge Veli Pinel, udruge za kreativno stvaralaštvo Val i Đurđica Kršul. A uručena je i pohvalnica općine učeniku generacije Marku Rošiću iz osnovne škole Kostrena. Prošle akademske godine Laura pohađala kolegij iz matematike u sklopu kojeg je vježbajući kod kuće zadatke na svom kalkulatoru naišla na jednu grešku o kojoj je potom obavijestila i profesoricu Anu Benazić zaduženu za dio kolegija posvećenog vježbama. Kalkulator je naime kod izračuna prirodnog logaritma izbacivao nulu što je netočno i nemoguće. Znači, rezultat je približan nuli, ali opet nije nula. Oni, s obzirom na raspon brojeva koji ne može kalkulator znači, podržati, oni bi trebali dati rezultat meteror. U nekim slučajevima kada mi stavimo u razlomak, on daje meteror, a kada stavimo istu funkciju, znači u običan oblik, on daje nulu. Znači, to je baza prirodnog logaritma, primjer na potenciju minus 228 i kad to stavimo u razlomak također daje nulu, ali kad dolazimo na minus 231, također baza prirodnog logaritma, daje nulu, a kad to isto stavimo u razlomak, rezultat je meteor. Laura dodaje kako je o grešci obavijestila tvrtku Kasije samo kako bi bili upoznati s greškom koju čini njihov kalkulator. Naime, ističe kako Kasije kalkulator koristi ne samo za kolege iz matematike i statistike, već i za ostale predmete koje sluša. Napominje pritom kako je odličan i nada se pregledan sa mnoštvom funkcija.
Inače, ova je mlada pulska matematičarka, izvrsna studentica koja matematiku obožava još od osnovnoškolskih dana, a rješavajući zadatke jednostavno uživa. Profesor nam je u srednjoj školi zadao 10 zadataka, a ja sam ih rješavala i po 100, kaže. Planira nastaviti studij sve do doktorata, a u međuvremenu daje instrukcije te se nada u pronalazak zainteresiranih za izdavanje njezine knjige, odnosno priručnika u kojem je sažela srednjoškolsko gradivo na 360 stranica. Tradicionalni je to susret hrvatske policije i hrvatskih državnih odvjetnika, a kako je rekao njihov glavni odvjetnik, dakle Dinko Cvitan, cilj ovoga sastanka bio je ubrzano donošenje državno-odvjetničkih odluka. Radnom sastanku koji je imao za cilj ubrzati donošenje državno-odvjetničkih odluka prisustvovali su predsjednik Vlade Republike Hrvatske i ministar unutarnjih poslova Ranko Ostojić, glavni državni odvjetnik Dinko Cvitan i glavni ravnatelj policije Vlado Dominić. Mislim da treba definitivno reći, a to je moje nije da se miješam u kriminalistička istraživanja, tome po zakonu, zakon me ograničava, niti se u to smije miješati, niti imam informacije o tome šta će dogovarati konkretno čelni ljudi ovih dviju institucija, ali itekako je važno, to je stvaranje uvjeta da mogu raditi upravo onaj svoj posao, a to je prije svega policija da pronalazi i otkriva počinitelje, državno odvjetništvo da isto kazneno progoni, ali sa važnom ulogom, na to je treba definirati jasno da sa novim zakonom o kaznenom postupku su se okolnosti djelomično i promijenile, a to je gospoda pred kaznenog postupka je Državno odvjetništvo Republike Hrvatske, policija je dužna kod započinjanja svojih kriminalističkih istraživanja odmah obavijesti državnog odvjetnika i zajednički rad je nešto što je apsolutno važno iz razloga što nitko ne smije odgovarati ukoliko ne postoji krimena, ali jednako tako oni koji to jesu počinili, zato i postoje snage reda. U Valmandonu o toj temi raspravljali su čelni ljudi svih županijskih državnih odvjetništva i policijskih uprava. Ovdje smo da bi porazgovarali prije svega o unapređenju zajedničkog rada i s obzirom na zakonodavne izmjene, nedavne zakonodavne izmjene, moramo unaprijediti naš protokol koji je potpisan prije nekoliko godina. Odredbe tog protokola vrlo su bitne za postupanje i državnog odvjetništva i policije u okviru zadanih okvira i cilj je zapravo ubrzati donošenje državno-odvjetničkih odluka. Brzo donošenje državno-odvjetničkih odluka cilj je mandata državnog odvjetnika, odnosno da na temelju utvrđenog stanja tužitelj bude u stanju što prije donijeti svoju odluku. Suradnja između državnog odvjetništva i policije je na visokom nivou. Mi se u Zagrebu svakodnevno praktički nalazimo, pogotovo kad su veće obrade u pitanju, znači i PNUSKOK i USKOK, i to želimo prenijeti na ove, ja velim, lokalne razine. Sudionici skupa u Valbandonu ocijenili su kako je njihov dosadašnji rad dobar, no on se može još unaprijediti. Komentirajući posljednja uhićenja, državni odvjetnik Cvitan rekao je da ona nemaju nikakve veze s politikom. Ideja za dokumentarac nastala je lani tijekom božićnog koncerta u Ližnjanu. Legenda o ukazanju se usmeno prenosila iz generacije u generaciju, a onda ju je 1995. godine zapisala Dora Klunić. Taj je zapis Benčiću poslužio kao scenarij za film. I evo, od ideje sa božićnog koncerta do jučerašnje premijere prošlo je gotovo godinu dana i igrano dokumentarna ekranizacija ove tri stoljeća stare legende je ugledala svjetlo dana. Evo, presretan sam da u ovom ambijentu, predivnom ambijentu Kina Vali, predstavljam svoj drugi film Zavet. Radi se o filmu o narodnoj baštini Ližnjana, znači čisto lokalni film. Radi se o štovateljima Majke Božje od Kuji, koja je prema legendi pred 300 godina doplivala u Kamenici u Ližnjanu. I ljudi su je primili, odnesli
crkvicu i što je već 300 godina. Pomoć u realizaciji filma Benčiću su svesrdno pružali mještani Ližnjana, te pogotovo tim od desetak ljudi, prijatelja, entuzijasta i zaljubljenika u kulturnu povijesnu baštinu ovog dijela Istre. Jedan od njih je Vojmir Perković. Evo što on kaže kako je snimanje filma odjeknulo u Ližnjanu. Pa čujte, ljudi kažu sve najbolje o tom projektu, a pogotovo što ovu godinu slavimo 300 godišnjicu postojanja crkvice naše Majke Božje od Kuji. Da napomenem, ja znam podatak da tek iduće godine ima Sveti Vlaho u Dubrovniku 300 godina. I Sinjska alka da je tek iduće godine, znači 2015. Znači, naš mali Ližnjan je godinu dana ispred Dubrovnika, bar po tom pitanju. U stvaranju filma sudjelovala je i Mira Balde, ali konačan proizvod, kaže, nije htjela vidjeti sve do jučer, do premijere u kinu Vali. Ovo je prvi put da ću ga vidjeti u komadu, iako je Edi insistirao, neke scene za koje nije bio siguran bi mi proslijedio mailom ili Facebookom, korigirali bismo. Zvao me da dođem pogledati cijeli film. Ja osobno nisam željela, ja sam željela skupa sa svim ovim ljudima koji su tu unutra. Prvi puta budem na promociji filma i ovime pozivam sve one koji nisu stigli ili nisu mogli na današnji dan doći, da dođu na projekciju filma u crikvi u Ližnjanu nakon božićnog koncerta 21.12. Znači, tamo gdje je započelo, nakon Lito dan, ovo je promocija, a ono je projekcija. Evo nekoliko riječi i o vremenu. Na Kvarneru je danas prevladavalo pretežno oblačno sa sunčanim razdobljima. Oborina je bilo samo u prigradu Rijeke te u Gorskom kotaru. U dijelovima Gorskog kotara bilo je i slabog snijega ili susnježice. Vjetar većinom umjerene jačine, no ponegdje i umjeren do jak, s mjestimice i olujnim udarima. U 13 sati djelnice 2, Rijeka 10, Sen 11, Krk 12, Crikvenica 13, Malinska 14 stupnjeva. Tlak zraka 1017 hektopaskala, vlažnost 64%, puše slab jugozapadnjak. Stabilna anticiklona donosi vedro i suho vrijeme i u večernjim satima, sa temperaturom 8 stupnjeva. U noći jačanje vjetra u okretanju na sjeveroistočnjak koji će puhati 13 metra u sekundi. I sutra suho i sunčano, temperature bez značajnije promjene zahvaljujući jačanju vjetra, tek za koji stupanj manje, oko 8 stupnjeva. I srijeda sunčana sa temperaturom zraka 10 stupnjeva, te u poslijepodnevnima, pogotovo u večernjim satima, slabljenjem jačine vjetra.